Ćao ekipa, dobrodošli u novi video. Evo, kao što čujete, vrijeme je za novi video nakon 2 mjeseca, mislim čak već ne snimanja. It is time. Dakle, malo sam bila zauzeta sa raznim brutalnim manifestacijama i sinkronicitetima i evo sad opet krećem u cijelu novu sezonu snimanja videa u kojima ću prići sve što se događalo i kako sam izmanifestirala čuda stvari. A ovo što ću danas pričat je kako sam izmanifestirala partnera koji upravo drži ovu kameru jer smo na hemoku. Čekaj, jel se vidi? Evo vidite kak je lijepo. Jas. Ja uopće ne snimam, kaj najbolje. Ja ne snimam. A snimam? Super. Anyways. Ok, kako se to dogodilo? Znači, 19.6. Sam išla pisati tamo sam mislim tad snimala onaj neki zadnji svoj video i išla sam u onu aplikaciju o kojoj sam pričala i skinula sam vision board. Sam išla pisati, tamo sam odlučila da je vrijeme da imam partnera. Kako mi je čudno pričati da kanto ispred mene sad, iako vam to čuo 100 puta. Čekaj. Dobro, da. Da, 19.6. sam išla pisat nakon svoje odluke da nakon 10 mjeseci soliranja da zapravo sam spremna za partnera i da sam shvatila da ne moram biti solo da bi imala taj neki me time, nego da mogu to i sa partnerom raditi i da kada sam s nekim u potpunosti svoja, da mi zapravo ni ne treba toliko me time jer sam autentična s tom osobom i me time mogu provoditi s tom osobom. Onda sam u biti to odlučila i 19.6. napišem ja u tu aplikaciju karakteristike tog partnera. Zapravo više sam išla na emociji kako bi se osjećala s njim. 20.6. dođem u Zagreb, mama me pita kao Ana kako ljubav ili imaš nekoga, ja kao pa evo izmanifestirat ću ga ovih dana. I 21. znači dan nakon toga, 21.6. je bio party zbog kojeg sam došla u Zagreb, Spread the Culture, i upoznam ga. I eto, ispadnemo onak totalni soulmate-ovi, znači brutalna konekcija, čitamo si misli, ne moramo ni pričati, telepatija totalna, da. Tako da, ljudi, znači stvarno možete izmanifestirati čuda, ovo nije samo slučajnost. Tako da, evo, ovo što opet ponavljam, najbitnija stvar kod manifestiranja je osjetite emociju. Osjetite samo emociju toga što želite. Kad osjetite emociju, više vam to ne treba. Na taj način ćete to otpustiti i na taj način ćete već zapravo biti na vibraciji toga kao da to već imate i onda će vam doći. A ono što sam drugo htjela reći, kako smo se mi upoznali smo se na tom partiju i nakon toga sam ja trebala ići na bus za Trogir da se vratim na posao. Trebala sam biti na sastanku u 9 ujutro tamo, idem ja na autobus, na taj bus i na kraju sam slučajno sam krivo zapamtila vrijeme busa i taj bus mi je pobjegao pred nosom. I onda sam išla kupiti kartu za sljedeći bus, sljedeća 2 su bila rasprodana, tako da smo, mi slučajno morali završiti na kavi u kojoj mi čekamo bus, taj sljedeći, 5 sati čekanja je bilo, 4-5 sati. I na toj kavi sam njemu pričala kako bi ja htjela jednog dana imati svoj kamp u kojem će biti raspored točno onako kako ja želim imati dan. Da se probudim pa napravim tipa 5 tibetanaca, vježbe, pa nakon toga jogu, pa onda je zdrav doručak, pa su onda neke spiritualne radionice, pa onda zdrav ručak, pa onda mogu isto biti neke tjelovježbe popodne. Na večer su kao neki spiritualni koncerti sa cool muzikom koja diže ljudima vibraciju, kojom ja isto pjevam. I sve to njemu pričam i on meni kaže, pa to ti već postoji, to je Harmony. Ako što je Harmony? Što je Harmony, bre? I googlam ja to i pogledam raspored, pogledam seminar koji imaju, ne mogu vjerovat koliko je brutalno. I taman mi je ugovor u Trogiru završio 12.7. jer sam imala neki osjećaj da ne bi trebala cijelo ljeto raditi, nego će se nešto potrefiti, da ću otići istraživati neke druge stvari. I eto, potrefilo se to da
sam otišla u Harmony na Pašmanu. Bila sam se tamo tjedan dana, toliko sam se oduševila sa cijelim programom da sam htjela ostati još i rekla sam im da želim ostati i onda su mi ponudili opciju da volontiram. I onda sam se vratila kao volonter i prevodila sam brutalne seminari povezani sa pjevanjem. Pjevala sam tamo, što mi je bila još jedna od mojih želja. Znači, htjela sam naći producenta, htjela sam imati svoj band, htjela sam nastupati sa svojom pjesmom, ono dolazi mi sve koje sam snimila. To se sve dogodilo. Našla sam i brutalnog predivnog producenta iz Novog Sada koji baš radi spiritualnu glazbu i sad ćemo surađivati. Na jesen nastupala sam sa svojom pjesmom i sa svojom drugom nadređenom pjesmom. I samo ne daj nikada da nam ljubav bude navika. I dolazi mi sve. I još puno drugih pjesama sam nastupala. Tako da gro stvari mi se izmanifestiralo tu na Pašmanu. Prevodila sam brutalne radionice. Sad sam ovaj tjedan malo sa djecom, što mi je super jer se pripremam na taj način na radionice koje ću imati u Zagrebu i u ostatku Hrvatske po školama sa djecom. Tako da ljudi, evo samo jedan video u kojem želim reći da stvarno sve moguće. Vjerujte u čuda su moguća i samo budite svoji, slušajte sebe, slušajte svoje snove i nekako će se sve posložiti da vam se sve ostvari. To je to. Eto, pozdrav još jednom sa ovog predivnog otoka. Vidimo se u nekom sljedećem videu.